Dobar večer, poštovani gledatelji. Još jedna emisija Dečko, dama i Ana je pred nama. Ja sam Ana Brbora-Hum, a ovo moji gosti. Danas nije ni lako, ni jednostavno uspjeti u poduzetništvu. Ipak je moguće. Na tom putu sa svojim rezultatima dokazala se Danijela Balikić. U svijet zabavne glazbe vodi nas glazbenica koja godinama tom scenom korača polako, ali sigurno. Ivana Kindl. Upravo ste saznali tko su moje večerašnje gošće i evo odmah pozdravljam našu uspješnu poduzetnicu Danijelu Balikić. Danijela, srdačno vas pozdravljam. Dobro večer i dobrodošli. Hvala vam. Evo, za početak ovog razgovora kratko bih vas predstavila. Naime, djetinjstvo ste proveli u Americi, živjeli u Švedskoj, bili ste socijalna pedagoginja, pa ste radili u banci, imali ste i agenciju za nekretnine i prije negdje od 3 godine otprilike ulazite u jedan novi svijet, u svijet poduzetništva. Ali sve u svemu, ja bih rekla, prošli ste kroz jedan neobičan i privatni i poslovni put, pa za početak povedite nas kroz to vrijeme. Pa, mi smo Hrvati iz Srijema, iz Srijemske Mitrovice i moji roditelji, kad sam ja imala 6 mjeseci, smo otišli u Ameriku. Amerika, imala sam odličnu priliku da u Americi dobijem odlično obrazovanje i mogućnosti koje jesu tamo i Amerika vam da taj neki poduzetnički duh, ajmo to tako reći na takav način. I roditelji, poduzetnici, brati i u obitelji, znači to je taj neki dio. Onda smo se 80-ih nekako se vratili u Srijemskoj Mitrovici, dođe rat i donese te neke sve svoje negativnosti. Morali smo otići, došli smo u Hrvatsku i onda sam nekako pokušavala sebe pronaći i malo po svijetu, odnosno po Europi. Onda se i Švedska, Nizozemska, Britanija i svugdje pomalo. Uglavnom sam neki taj moj radni vijek provela kao socijalni pedagog. Najviše sam radila na engleskom, tako da engleski je... Ja se jako trudim hrvatski pričati, ali kažu mi da sam sve bolja u tome. Dobro ste, ja vas razumijem sve. Pa evo, ja se nadam da to mi je, ako dosta pokušavam, lakše mi je još uvijek na engleskom sve. Ali kroz taj posao kao socijalni pedagog čovjek puno toga nauči. Radi sa divnim osobama koje žele dobiti priliku i, ajmo reći, neko svoje mjesto pod suncem. Ja. Ali ja sam na početku rekla da ste prošli kroz jedan neobičan privatni poslovni put. Uglavnom ste o poslovnom govorili, ali i privatni, tu ste doživjeli neke životne udarce i upravo te vaše životne situacije su vas potaknule da promijenite u jednom trenutku nešto, dakle, u vašem životu i upravo je to bilo ta vaša firma, dakle, tvrtka koju ste vi osnovali prije 3 godine, to smo rekli. Čime se ona bavi? Za što ste specijalizirani? Pa, smrt kćeri je nešto najteže što se može dogoditi jednom roditelju. I onda sam isto tako bila na pragu svojih 50. I čovjek malo počne razmišljati šta bi se mogao uraditi i kako. I puno se to preispituje i slažu se neke kockice. Pokušavala sam vidjeti što bi se moglo. I onda sam u biti shvatila da je došlo do nekog zasićenja svega toga i da bi trebala ostati u toj nekoj jezgri mog bića koji je, a to je pomaganje drugima. Znači, to je nešto što me pokreće, nešto što mi daje tu snagu i nešto što me inspirira. Ali s druge strane, jednostavno na drugi način. A taj drugi način je kroz tvrtku koja se zove Orange and Green i koja je specijalizirana za proizvodnju, razvoj, istraživanje premium proizvoda. Dakle, to su proizvodi, to je zapravo dodaci prehrani za jačanje imuniteta.
Je li to tako? Je. I recite nam sada, izdvojite nam neke te linije tih vaših proizvoda. Pa evo kao prvo nešto što je na tržištu, znači zove se Imunoalfa. Imunoalfa su tablete kozijeg i kobiljeg mlijeka sa dodacima 5 ljekovitih biljaka i smatra se kao jedan izvanredan premium proizvod jer su svi sastojci u njemu apsolutno prirodni. A može se naći u svakoj ljekarni, u bezreceptnim odjelima, u biljnim ljekarnama i tako. Dakle, Imunoalfa je sada na tržištu. Imunoalfa je na tržištu i Imunoalfa je prvenstveno namenjena jačanju imuniteta i prevencije alergije. Treba se stvoriti taj neki balans u organizmu gdje se ujedno jača imunitet. Kada je imunitet na svojoj kvalitetnoj razini, onda se i alergije s vremenom otklanjaju, da to tako kažem, te simptome alergije. Ono što je opće poznato da kozije kobilje mlijeko koje je taj neki svoj sastav koji je gdje jednostavno jača imunitet i sve se može, čisti se organizam i kako se ujedno čisti, tako se i jača. Zbog svega ovoga smo dobili međunarodnu zlatnu medalju za svoju inovaciju. Znači, Imunoalfa je jedini takav proizvod na cijelom svijetu koji je u tom sastavu na takav način apsolutno prirodni i evo, izvozimo svugdje po svijetu i evo, u Hrvatskoj se prodaje i evo, vrlo ponosno, vrlo sam emotivno vezana prema tome jer pomaže na tisućama ljudi koji koriste, koji su zdravi i to mi je jako bitno na takav način pomagati. A druge linije vaših proizvoda su tek u pripremi, dakle njih se još ne može niti kupiti, jel? Da, ja mogu reći da smo sad pred kraj, znači pred zadnjoj fazi smo, pred registraciju smo. Imamo proizvod koji su za ljude i za životinje. Za ljude je pred kraj završetak, zove se Happy, kao sretni. Happy je antistresni protiv stresa koji je temeljen na jednoj afričkoj biljci koja luči serotonin, koja luči hormon sreću. U današnje vrijeme svi smo jako pod stresom i teško se borimo protiv toga, a evo ovo nakon nekoliko godina istraživanja, evo pred kraj smo s tim. Isto tako detoks, zeolit u našoj prehrani, u svakodnevnoj nekoj toj komunikaciji u jelu, ajmo reći komunikaciju sa jelom i sa što se unosimo u organizam, konstantno smo suočeni sa raznim aditivima koji u biti nam kvare to naše zdravlje. I pomoću zeolita se na takav način može eliminirati aditive i teške metale. Zeolit bi trebao biti i u kapsulama, a i Happy bi bio u kapsulama. Spomenuli ste malo prije i životinje, dakle naši kućni ljubimci sigurno imaju problem pada imuniteta. Na koji način, evo da nam kažete, uspijevate i njima pomoći? Da, životinje su sve veći dio naše obitelji. I oni isto traže svoju pomoć na svojstven način. Oni jadni ne mogu reći točno šta ih muči i na nama je kao vlasnicima da pokušamo prepoznati što im je potrebno. Ono što smo isto tako došli do zaključka da imamo Immunodog, to je imunitetni, isto temeljeno na kozijem mlijeko koje je vezano za pse i za jačanje njihovih imuniteta i za male i za velike pse. Imamo i za mace, to je Immunocat, isto jačanje njihovog imuniteta. Pokazalo se kroz sve ovo fazi istraživanja da odlične su reakcije i životinje su sve bolje i bolje, tako da to je dobro. I pet zeolit koje u biti isto kao prema ljudima čišćenje organizma od raznih aditiva i teških metala što se životinje susreću. Ali svakako u ovom vašem poslu treba se baviti tim novim trendovima, kvalitetama koji garantiraju zapravo poboljšanje života urbanog čovjeka. Želim vas pitati što sve spada u jednu formulu, ajde da tako kažem, koja može izdići određeni proizvod iznad razine nečeg što zovemo prosječno, uobičajeno?
izvrsnost kao pokretač. Izvrsnost. Velika razlika izvrstan i savršen. Jel? Znači, savršenstvo ne postoji, ali biti izvrstan je jako značajan u smislu da treba raditi, pa pasti. Raditi, pa pasti. Jel? Tako se postiže izvrsnost. Izvrsnost se ne dobija preko noći, potrebno je vrijeme, rad i trud. Inovacija je nešto što pokreće ljude, što pokreće i svijet, da tako kažemo. Jel? I ono što je isto bitno da je odličan tim i profesionalci i mladi. Imamo u timu mlade ljude koji su vrlo, vrlo energični, puni ideja i svašta se tu događa dobrog. Ali onda imamo tu malo starije generacije koje su veliki profesionalci koji znaju, ajmo reći, malo razmišljati. I na kraju izvoz. Europa je 500 miliona ljudi. Mi smo tako jedna mala zemlja, mala, ali snažna, ali jaka. I trebamo izvoziti. Tako da to je formula. Ali izvrsnost je metoda istraživanja. Je. Kad vi konstantno tražite načina kako ćete nešto poboljšati i onda polako dolazite do nekih rezultata gdje vidite, tu sam možda, ne bi čak ni koristila riječ greška, ne vjerujem u riječ greška, nego iskustvo. Znači, tu sam nešto iskusila, idemo dalje, idemo na drugi način saznavati dalje. Tako je i vaša tvrtka prepoznata već evo sada 3. godinu, jer toliko ona i postoji zapravo, i to na međunarodnoj start-up sceni. Da. Ja sam prvo mislila da smo mi, jer sam to tako čula u Hrvatskoj, da sam ja kao stara, pa evo ne trebamo neke stvari raditi. Međutim, kada su izabrali moju tvrtku za Amsterdam, tu sam se jako šokirala i bila predivno iznenađena od atmosfere i načina kako smo tamo izabrani. Znači, to radi Pioneer, se zove platforma koja okuplja sve moguće, ajmo reći, inovacije u svijetu. I tu su nas izabrani, mi smo jedina tvrtka tada bili iz Hrvatske od 100 tvrtki na svijetu u zdravstvenoj zaštiti, koja ima inovaciju i inovativan pristup, ajmo reći, budućnosti. I Amsterdam, to je svijet za sebe, startup scena je svijet za sebe, tu su i mladi i stariji. Kogod ima neku inovaciju koja može ići dalje, ajmo reći pogled na dalje, na budućnost dublje. U Beču isto fantazija, to smo izabrani, prošle godine bilo 500 startupa iz cijelog svijeta. Tu sam upoznala iz Indije, iz Singapura, iz Brazila, iz cijelog svijeta su bili 500 najboljih od najboljih i mi smo bili u toj grupi gdje, stage je bio 40 metara ekran, gdje Pepper, napravili su jednog robota koji se Pepper se zove i taj robot vas prati, ona će vam pamtiti jeste popili lijekove na vrijeme, jel trebate napraviti narudžbu u trgovinu. Inovacije na svakom koraku su bile inovacije i mi smo tamo bili u tom društvu gdje vi po cijeli dan ne izlazite van, to je u sred Beča u Hofburg Palace, jel? Se to sve događa i ove godine smo isto pozvani. Pa idete u svibnju opet u Beč, ali tada ste u Beču predstavili vaš inovativni koncept. Da, u Beču predstavljamo, idemo i drugi dio, ajmo reći idemo dalje, to se zove Stanley. Svi imaju ženske robote, evo mi imamo muškog. Stanley je robot, mali jedan robot i on je health printer, on je printer za zdravlje, ajmo ga to tako nazvati, koje će moći biti dostupno svim ljekarnima, bolnicama, gdje se tu u biti ispravlja, znači koje su vama potrebne na osnovu vaše krvne slike, koje su vama potrebne vitamine, minerale. Znači, Stanley je povezan u ljekarni i vi date svoju krvnu sliku i vama se u to vrijeme analizira ono što ste vi predali što se tiče krvne slike. I točno se vama napravi personalizirana vitamin ili mineral koje je vama potrebno u tom trenutku.
Tu surađujemo sa bolnicama već vani da vidimo ko bi mogao tu biti. Ima u Minhenu isto tako. I počeli smo razgovarati sa, imala sam razgovore sa gospodinom potpredsjednikom iz Hitačija za Europu, gdje su oni vrlo zainteresirani za ići dalje i razvijanje Stanleya u svakodnevnu uporabu. Sve ovo zapravo što ste nam sada rekli, Daniela, govori da ste uspjeli, za sada ste uspjeli u ovom poslu kojim se bavite, sa ovom vašom tvrtkom, ali na početku, ja vjerujem, bili ste uporni, znatiželjni, imali određenu želju, cilj, ali ušli u nešto nepoznato tada. Dakle, niste uopće znali što vas čeka na tom putu. Međutim, mnogi su mi rekli o vama da spadate, smatraju vas tako, vrlo talentiranom inovatoricom. Da, smatram da svatko si može nešto možda, ajmo reći, zacrtati. Svatko može, ako ima ono nešto, a ako vi dobro kuhate i to je neka vaša ljubav, iz toga može svašta se izroditi. Vi možete, u današnje vrijeme interneta, vi možete napraviti show na YouTube-u, pa evo, ima takvih showova gdje se pokazuje recepte. Toliko to. Ako svatko nešto vidi da može, stvarno može, ne treba od toga odustajati. Ja nisam znala gdje ću ja stići, ali ja sam imala viziju što ja želim postati. Ne znam da li... Razumijem vas. I to je meni bilo... Ja sam uvijek imala šta će biti i kako ta velika slika bi trebala izgledati i kako, na koji način se može to dalje razvijati, ta slika i gdje idem i šta bi mogla postati. Za sada se dobro razvija. Vaša tvrtka ima jednu humanitarnu notu. Naime, u spomen, kao što ste i na samom početku razgovora rekli, na vašu prerano preminulu kćer Anitu, vi i vaš suprug osnovali ste fondaciju Pokret inspiriran Anitom. Na koji način djeluje ta fondacija? Zapravo, ona je tek sada u pripremi, jel? Ona će djelovati i koji on je cilj? Da. Pa cilj zove se fond, AIMS Fund, Anita's Inspiration Movement. Mi smo htjeli da Anita bude i drugima inspiracija i da u biti to je taj pokret, jel? Kad imate pokret, to onda je puno dublje na takav način. I to je naš model gdje kupci kada kupuju naš proizvod, neki od naših proizvoda, oni u suradnji s nama, mi se odričemo našeg dijela profita, jednog dijela profita. Međutim, kupac tu određuje gdje bi se moglo staviti taj profit kroz aplikaciju, naravno. Imamo dva dijela. Jedan dio je za obrazovanje za mlade, a drugi je ekološki dio gdje posadite drvo. Ovo vezano za mlade je jako bitno u smislu da imamo talentirane mlade kojima je potrebno taj još mali push, gdje su oni možda pobijedili na nekom državnom natjecanju, gdje oni bi trebali ići dalje na studiranju, na školovanju, gdje im treba ta pomoć. Vi kao kupac ste, recimo, kupili Imunoalfu i kažete, aha, meni se sviđa Ivan na aplikaciji. Pogledajte, meni se sviđa Ivan. On je iz, ne znam, nekog mjesta u Hrvatskoj. Odličan je učenik, jako je dobar. On bi želio studirati biokemiju. Ima neku, sad sam to tako, rekla, primjera radi. I on ima potrebu za dodatnim financiranjem. Mi pratimo Ivana svo njegovo vrijeme fakulteta i vi isto možete ga pratiti, vidite ga na website, vidite kako on napreduje. Ima se on zna tko mu daje pomoć, a i vi znate kome dajete pomoć. Znate? A Ivan, kada završi fakultet, on isto bi se mogao uključiti kad se zaposli i sve, isto bi mogao se uključiti u svemu tome, da li kroz mentoriranje, nekog drugu osobu i evo, velika je dosta slika. A što se tiče ovog drugog dijela, ekološkog dijela, to smo zamišljali da to bude u smislu na nekoj geolokaciji, saznati gdje bi drvo posadilo u urbanom dijelu nekog grada,
I onda vi isto znate, pratite preko aplikacije, tu je moje drvo i evo, to je neki značaj što se toga tiče. Vrlo zanimljivo, moram reći, i pohvalno ovo čime se bavite, čime želite zapravo razviti na najbolji mogući način tu fondaciju. Za sve to što radite, što ste do sada napravili, potvrđuju i mnoga priznanja koja ste dobili. Ja bih sada ovdje rekla, izdvojila najnoviju vašu nagradu. To je nagrada utjecajne hrvatske žene. Evo, donijeli ste, možete uzeti u ruke. Utjecajne žene 2019. dodjeljuje inače mreža Hrvatske žene već 4. godinu. Ali zgodno mi je to da uopće niste znali da ćete dobiti tu nagradu. Vaš suprug vas je predložio. Kako je to bilo? Da, ja uopće nisam znala ni da ta organizacija postoji. Inače, organizacija iz Kanade i jedna gospođa Karolina Spivak, ona to sve organizira već nekoliko godina zajedno sa svojim timom. Ja nisam znala da tako nešto postoji. Ja mislim da je suprug je nešto radio neki svoj research i sve i onda je na to naišao i ne znam kako, ali eto, mene je prijavio na to i samo sam dobila kasnije da sam primljena, da sam dobila tu nagradu. Nagrada je za poduzetništvo, za žene u poduzetništvu i evo, jako mi je draga što na takav način. Divan je skup žena koje se tu nalaze. Tu su druge i znanstvenice i doktorice i jako lijepa grupa žena iz cijelog svijeta, Hrvatice iz cijelog svijeta. I vi između sebe se naravno savjetujete, razgovarate, imate utjecaja jedna na drugu, ali isto tako imate utjecaja i želite pomoći onim ženama koji su tek ušle u poduzetništvo. Da, dapače, stvarno nekada, evo, ja u mojih 50 treba raditi idući 20 godina, jel? Čovjek se treba s nečim baviti, treba ga nešto pokrenuti. I zašto da ne? Ako ima neka žena koja ne zna što bi, kako bi, tu smo da damo neki prijedlog i da malo mentoriramo i da pomognemo i da damo taj malo push. Nekad samo nam to treba, znate. Ima neke stvari koje naučite još u vrtiću, a to je da se držite za ruke. Znate, kad prelazite ceste, kaže teta, držite se za ruke i bit ćete snažni i bit ćete jaki. I to je nekad potrebno u životu, da vas samo neko malo možda drži za ruku da pređete cestu. Tako da, evo, to je. Ali rekla bih još kratko, ova nagrada zbilja vas obavezuje. Dakle, treba u buduće sa puno elana, snage i energije raditi. Da. Još uvijek dolazim sebi, velika je čast i ja je ne mogu prisvojiti sebi. Ona je mom timu, ona je moje obitelji namenjena, posvećena. Ona je svima koji su mi ikad pomogli na bilo koji način da bi ja došla tu gdje jesam. I ona je u biti njima posvećena. Svi su to mala neka karika u tom cijelom razvoju. Tako da to nam samo daje motivaciju za dalje, za još stvaranja. I da kombinirate one pozitivne stvari kao što su zdravlje, sreća, ljubav, dobre navike. Sve to morate i u buduće, je li tako, raditi na najbolji mogući način? Hoćemo. Razvijat ćemo to pozitivno. Sve moguće gledat ćemo što više zapošljavati. Izvoz nam je cilj, samo izvoz. Naravno biti na hrvatskom tržištu, ali evo, idemo dalje van naše granice. Ne znam kako ljudi ne vide. Vrlo je u današnje vrijeme interneta, svijeta i svega dalje moguće. I evo, trebamo biti prepoznatljivi da je neki hrvatski proizvod vani na nekoj polici. Evo sad završavam isto za Njemačku, za Austriju, Immunoalfu konkretno za izvoz. Radimo pripremu za Kanadu, da će biti u Kanadi izvoz i evo. Pa zapravo imate vremena, jel? Jer tek ste negdje 3-4 godine u tom svijetu. Treba naravno se razvijati, se pratiti, što smo i govorili u ovom razgovoru, te nove trendove, kvalitetu, to je vrlo važno. Da, opet dolazimo na izvrsnost. Samo vani može takve stvari proći.
Znači, ako je nešto inovativno, ako daje odlične rezultate i ako je nešto izvrsno. I mi smo to stvorili i svaki naš idući proizvod će tako biti na toj razini, na toj kvaliteti i na takav način. I kada tako nešto ponudite, onda ispadne sve lako, jel? Tako da, Baš i nije sve lako. pa nije lako, ali to je taj izazov, jel? Naravno, da, I lijepo je kad sigurno. vas neko, možda čak neko i pocijeni malo, to vam daje komociju. To vam daje komociju da možete još bolje raditi, još više, još dati taj neki doprinos svom svijetu na takav način. Daniela, evo nas na kraju razgovora. Želim vam zbilja puno uspjeha i u buduće. Hvala vam lijepo što ste bili s nama večeras ovdje. Hvala vam puno. Jako mi je bilo ugodno. Baš vam hvala. Hvala vam.